Michaelov liječnik. U srijedu su tužitelji pustili uznemirujuću snimku pjevača kako govori usporenim, zamućenim glasom. U posljednjim tjednima života Michaela Jacksona svijet je vidio samo dijelove priče. Obožavatelji su vidjeli plakate za povratak, snimke s proba i obećanje projekta This Is It, velikog povratka koji je trebao dokazati da kralj popa još uvijek ima moć zavladati pozornicom. No iza najave, iza plesača, svjetala i pažljivo pripremljenih nastupa, u privatnosti se odvijala sasvim druga priča. Tužitelji kažu da je samo 6 tjedana prije nego što je Michael Jackson preminuo, dr. Conrad Murray koristio svoj iPhone kako bi snimio ovaj audio zapis pop zvijezde. Snimke, audio zapisi iz sudnice, materijali s proba i posljednji poziv hitnoj službi kasnije su otkrili mnogo mračniju sliku tih posljednjih dana. Prikazali su čovjeka koji je i dalje bio opsjednut savršenstvom, koji je i dalje razmišljao o glazbi, djeci, iscjeljenju i nasljeđu, ali i čovjeka okruženog iscrpljenošću, ovisnošću o lijekovima, pritiskom i upozoravajućim znakovima koje je nakon njegove smrti bilo nemoguće ignorirati. Ti zapisi nisu samo otkrili kako je Michael Jackson umro. Otkrili su i u što se njegov život pretvorio prije samoga kraja. A među svim dokazima koji su kasnije izašli na vidjelo, jedna se snimka posebno istaknula jer je na najbolniji način prikazala njegovo stanje. Posljednja snimka koja je otkrila njegovo stanje. Jedna potresna snimka iz posljednjih tjedana života Michaela Jacksona puštena je tijekom suđenja doktoru Conradu Murrayu 2011. godine. Audio zapis je nastao 10. svibnja 2009. nekoliko tjedana prije Jacksonove smrti. Šokirao je slušatelje jer glas gotovo nije zvučao kao Michael Jackson kojeg su pamtili. Govor je bio spor, težak i nerazgovjetan. Kao da se čovjek koji govori bori da sastavi vlastite riječi. No ono što je snimku učinilo toliko srceparajućom nije bilo samo kako je zvučao, već i ono o čemu je govorio. Čak i u tako oslabljenom stanju Michael nije govorio o slavi ni bijegu. Govorio je o djeci, iscijeljenju i snu o izgradnji dječje bolnice. Govorio je o tome kako njegova glazba proizlazi iz boli, sugerirajući da su pjesme koje su ljudi slavili diljem svijeta nastale iz patnje koju većina obožavatelja nikada nije vidjela. Taj je trenutak istodobno prikazao dvije stvarnosti. Glas je otkrio čovjeka čije je stanje djelovalo zabrinjavajuće, dok su njegove riječi otkrile umjetnika koji je i dalje razmišljao izvan vlastitih potreba. Zvučao je ranjivo, ali njegove su misli i dalje bile povezane sa svrhom. Djelovao je fizički i mentalno narušeno, no emocionalno središte njegova života i dalje su bili glazba, djeca i nasljeđe. Za sudnicu je ta snimka postala dokaz. Za obožavatelje je djelovala kao privatno upozorenje koje su čuli tek kada je već bilo prekasno. Audiozapis je natjerao ljude da se zapitaju kako je čovjek koji je zvučao toliko loše i dalje mogao biti guran prema rasporedu velikog povratka. Otvorio je i još teže pitanje. Ako je njegovo propadanje bilo toliko vidljivo u privatnosti, zašto opasnost nije zaustavljena prije posljednje noći? Posljednje snimke s proba prije njegove smrti. Snimke s proba za This Is It ispričale su drugačiji dio iste priče. Za razliku od nerazgovjetnog audiozapisa, one su prikazale Michaela u okruženju u kojem se još uvijek osjećao najživljim, na pozornici. Bio je mršav, oprezan i nije uvijek nastupao punom snagom, ali njegovi instinkti i dalje su bili iznimno oštri. Mogao je čuti pogrešku u bendu, ispraviti znak za izvedbu, oblikovati rasvjetni trenutak i usmjeravati plesače sitnim pokretima koji su odavali desetljeća kontrole. Kod pjesme Billie Jean snimke su nosile duh jednog od najlegendarnijih nastupa u povijesti pop glazbe. Mirnoća, pokreti ramenima, osjećaj za vrijeme i sjećanje na moonwalk podsjećali su gledatelje zašto je Michael postao svjetski standard scenskog nastupa. No to više nije bio eksplozivni mladi izvođač iz 80-ih godina. To je bio čovjek koji je čuvao energiju, označavao pojedine pokrete i štitio svoje tijelo, dok je istodobno branio ritam koreografije. Tijekom pjesme Beat It pritisak je bio drukčiji. Pjesma je zahtijevala agresiju, precizno grupno kretanje i fizičku dominaciju. Michael nije uvijek davao maksimum, ali je ostao usredotočen na glazbene detalje. Snimke su dokazale da nije bio kreativno odsutan. I dalje je točno znao što je predstavi potrebno, čak i ako se činilo da njegovo tijelo više nije spremno za takve razmjere.
Thriller, Smooth Criminal i Earth Song otkrili su ambiciju koja se skrivala iza povratka. To nisu bile jednostavne nostalgične izvedbe. Obnavljale su se uz filmske sekvence, vizualne efekte, koreografiju i dramatičnu scenografiju. Smooth Criminal oživio je noir estetiku, odjela, sjene i legendarni nagib, dok je Earth Song donio ekološko upozorenje u završni čin njegove karijere. Upravo je zato taj materijal nakon 25. lipnja 2009. postao toliko bolan za gledanje. Pokazivao je da je Michael Jackson još uvijek zamišljao veliko umjetničko djelo, a ne samo pokušavao ispuniti ugovor. Njegova posljednja proba 24. lipnja djelovala je dovoljno snažno da neke ljude umiri, no istodobno je stajala uz svjedočenja i snimke koje su pokazivale iscrpljenost, nesanicu i zdravstveni rizik. Nekoliko sati kasnije vratio se kući i nastavio tražiti jedinu stvar koju njegovo tijelo više nije moglo prirodno pronaći – san. Poziv hitnoj službi koji je otkrio posljednju krizu. Najhitnija snimka iz posljednjeg dana života Michaela Jacksona bio je poziv hitnoj službi upućen iz njegove vile u Los Angelesu 25. lipnja 2009. Do trenutka kada je poziv upućen u 12:26, situacija je već postala izrazito ozbiljna. Jackson nije reagirao, a audiozapis je zabilježio paniku, zbunjenost i kašnjenje, koje će kasnije postati središnji dio sudskog postupka protiv doktora Conrada Murraya. U spavačoj sobi prizor nije nimalo nalikovao kontroliranom medicinskom okruženju. Jackson je primio sedative i propofol, snažan anestetik koji se obično koristi u bolnicama i pod strogim nadzorom. No nije se nalazio u operacijskoj sali. Bio je u privatnoj spavačoj sobi nakon još jedne noći očajničkih pokušaja da zaspi. Taj je kontrast bio zastrašujući. Svjetski poznat umjetnik ovisio je o medicinskom postupku koji je zahtijevao sigurnosne mjere kakve ta prostorija nije mogla pružiti. Tjelohranitelj Alberto Alvarez kasnije je posvjedočio da je, kada je ušao u sobu, dr. Murray pokušavao oživjeti Jacksona dok je ležao na mekom madracu. Taj je detalj bio važan jer masaža srca zahtijeva čvrstu podlogu kako bi bila učinkovita. Operater hitne službe kasnije je dao uputu da se Jackson premjesti na pod. A poziv je postao jedan od najjasnijih zvučnih prikaza kaosa posljednjih minuta. Alvarez je također izjavio da mu je prije poziva hitnoj službi rečeno da prikupi bočice s lijekovima i vrećicu s infuzijom koja je sadržavala mliječnu tekućinu stavi u drugu vrećicu. Tužitelji su tvrdili da je izgubljeno dragocjeno vrijeme upravo u najkritičnijem trenutku. Također su tvrdili da bolničari nisu odmah dobili potpune informacije o lijekovima koje je Jackson primio, uključujući propofol, što je utjecalo na njihovo razumijevanje hitnog stanja. U medicinskom centru UCL, a liječnici su nastavili pokušavati oživjeti ga, no nisu mogli preokrenuti ono što se dogodilo u vili. Michael Jackson proglašen je mrtvim u 14:26. Službeni uzrok smrti kasnije je utvrđen kao akutno trovanje propofolom uz doprinos drugih sedativa. Za milijune ljudi poziv hitnoj službi ostao je zvuk privatne medicinske krize koja je prerasla u svjetsku tragediju. Život prije smrti. Da bismo razumjeli zašto su posljednje snimke bile toliko važne, potrebno je razumjeti život Michaela Jacksona prije smrti. Koncerti This Is It nisu bili samo još jedna turneja. Nosili su ogroman pritisak jer su bili povezani s njegovim financijama, ugledom, budućnošću njegove obitelji i javnim identitetom. Svijet je želio znati može li i dalje biti Michael Jackson, a povratak je to pitanje postavio izravno pred njegovo tijelo. Produkcija je bila golema. Uključivala je glazbenike uživo, plesače, filmske sekvence, specijalne efekte, ekološke poruke, koreografiju nalik vojnim vježbama i potpuno osmišljene verzije njegovih najpoznatijih pjesama. Michael predstavu nije doživljavao kao jednostavan koncert najvećih hitova. Oblikovao ju je kao redatelj, glazbenik, koreograf i vizualni pripovjedač. Brinuo je o ritmu, tišini, svjetlu, pokretu i emocionalnom dojmu. Taj perfekcionizam oduvijek je bio dio njegova genija, ali je u posljednjim mjesecima postao opasan, jer je osoba koja je nosila tu viziju bila izrazito krhka. Izvješća i svjedočenja opisivala su čovjeka koji je jednoga dana mogao biti usredotočen i precizan, a već sljedećeg hladan, mršav, slab ili iscrpljen. Snimke i materijali postali su zabrinjavajući, jer su pokazivali trenutke potpune kontrole uz znakove fizičkog sloma. Dublja kriza bila je nesanica,
Kronična nesanica postala je jedna od ključnih činjenica u završnom poglavlju njegove priče. Sudski dokazi prikazali su njegovu uporabu lijekova kao očajnički pokušaj da se prisili na odmor prije proba. No propofol nije bio običan lijek za spavanje. Bio je to anestetik koji može potisnuti disanje i zahtijeva stalan nadzor. U spavačoj sobi, bez bolničkih sigurnosnih mjera, iscrpljenost se pretvorila u smrtonosan rizik. Upravo ovdje snimke ispunjavaju pravo značenje naslova. One otkrivaju život koji je živio prije kraja, pritisak tijekom dana, probe pod povećalom javnosti, besane noći, ovisnost o medicinskoj pomoći i povratak koji je zahtijevao povratak ikone u trenutku kada je sam čovjek već bio u opasnosti. Dokazi iz sudnice koji su promijenili priču. Nakon smrti Michaela Jacksona pravna se pažnja usmjerila na doktora Conrada Murraya. Tužitelji su tvrdili da su primjena propofola u kućnim uvjetima, neadekvatan nadzor nad Jacksonom, kašnjenje u pozivu hitnoj službi i uskraćivanje ključnih informacija bolničarima predstavljali kazneni nemar. Murray je 2011. proglašen krivim za ubojstvo iz nehaja i osuđen na 4 godine zatvora. Odslužio je 2 godine prije puštanja na slobodu. Presuda je javnosti pružila službeni pravni odgovor, ali nije ugasila emocionalna pitanja. Neki članovi obitelji nastavili su izražavati sumnje u sile koje su okruživale povratak, dok je službeni zapis i dalje njegovu smrt pripisivao akutnom trovanju propofolom i liječničkom nemaru. Pitanje je ostalo bolno. Kako je jedna od najpoznatijih osoba na svijetu mogla biti ostavljena tako ranjiva u posljednjim satima života? Nakon njegove smrti, tuga se iznimnom snagom proširila cijelim svijetom. Javna komemoracija u Staples Centeru 7. srpnja 2009. pretvorila je privatnu žalost u globalni oproštaj, dok su milijuni gledatelja pratili umjetnike koji su odavali počast izvođaču, čija je glazba obilježila generacije. U godinama koje su uslijedile pojavile su se brojne glasine i teorije, ali dokumentirani dokazi već su sami po sebi bili dovoljno potresni. Nerazgovjetan audiozapis pokazao je narušeno stanje. Snimke s proba pokazale su briljantnost pod pritiskom. Poziv hitnoj službi zabilježio je paniku i kašnjenje. Svjedočenja iz sudnice razotkrila su opasne medicinske odluke. Zajedno su otkrili tragičnu istinu o posljednjim danima Michaela Jacksona. Posljednje snimke Michaela Jacksona ostaju snažne jer ga ne svode na misterij ili senzacionalni naslov. One prikazuju čovjeka uhvaćenog između genijalnosti i iscrpljenosti, okruženog pritiskom, lijekovima i upozoravajućim znakovima koji nikada nisu smjeli biti zanemareni. Njegovo posljednje poglavlje završilo je tragedijom, ali njegov glas, pokret i kreativna vizija i dalje odjekuju kroz generacije. Hvala na gledanju i ne zaboravite lajkati, komentirati i pretplatiti se.